Nije valjda opet svjetiljka? Je, opet je svjetiljka jedna. Ovaj puta predstavljam jednu mini svjetiljku, opet dosta snažnu svjetiljku, preko 1000 lumena. Stoji da baca 400 metara, svjetlost Wurkost TS12. Idemo vidjeti što je u pakiranju. Znači u samom pakiranju standardno uputstva, vezica, brtvila rezervna, kabel za punjenje i sama svjetiljka. Pa da vidimo svjetiljku. Sama svjetiljka, ako uzmemo u ruku, vidimo da je zbilja mini svjetiljka, stane u, evo, barem moju šaku koja nije ne znam koliko ogromna. Pogonjena je, da vidimo sa kakvom baterijom. Unutra je znači punjiva baterija 14500 litijumska 3,7 volta od 900 mAh. E sad, što se tiče svjetiljke i zašto sam uzeo svjetiljku, nisam nikad od ovog proizvođača uzeo ovakve mini svjetiljke. Htio sam nešto što je zbilja malo kompaktno, što stane u džep, odnosno u ruku za ovako neke manje ruksake i slično. Vidimo iza je punjač, znači ima isto modove rada kao i ostale svjetiljke ovog proizvođača. Sam gumb, znači vidimo paljenje, gašenje, odnosno kad upalimo držimo i mijenjamo modove. Pogledat ćemo samo koliko koji mod daje svjetlosti, znači turbo mod. Kada svjetiljku zaključamo sa 4 klika, znači upalimo ovaj Moonlight. Kada gledamo kako svjetiljka radi, vidimo da svjetiljka ima fokus, centralni fokus, ali i ostatak perimetra koji gledamo obasjava, tako da sam pogled dosta dobro baca. Možda se sad slabije vidi obzirom da je dan, ali svakako budem snimio kako to izgleda u mraku. Nemamo šta reći. Mala, kompaktna svjetiljka, punjiva baterija unutra, vidimo dolazi kopča, odnosno vezica koja može poslužiti za držati ju oko ruke, rezervna brtvila, mala punjiva baterija. Idemo vidjeti samo što se tiče performansi, što uputstva kažu koliko ta svjetiljka može raditi. Zoomirat ću ovako tablicu, znači svi ovi modovi koji su ovdje prikazani, pokazao sam već ovaj najslabiji Moon, 133 sata, na slabijem modu 22, odnosno već kad govorimo o ovom srednjem, odnosno jačem modu, tu je nekih sat vremena autonomije, odnosno na ovom turbo modu čak i manje od sata autonomije. Ja bih rekao za ovako malu, kompaktnu svjetiljku i više nego dovoljno, pogotovo što je to punjiva baterija. Vidimo da je kabel USB tip C, znači nešto što je sasvim solidno za svakodnevno nošenje, da li u džepu, da li negdje u ruksaku. Da postoji ovako nešto, dobro je znati. Evo, meni je drago što sam došao u posjed ovako jedne kompaktne svjetiljke. Moram priznati da nisam ju koristio još u praksi, tek sam ju dobio, odpakirao, tako da snimit ću na kraju videa, samo ubaciti kako to izgleda po noći i možda neki komentar ukoliko budem samu lampu koristio neko vrijeme.
Dolje u opisu videa stavim samo cijenu, link gdje se svjetiljka može nabaviti. I to bi bilo to za ovaj puta. Do nekog novog videa, lijepi pozdrav.